Park Oskara Nemona nalazi se u samom središtu Osijeka, no iako lijepo uređen, u ovom parku teško je zateći građane u odmoru, a kamoli u nekim aktivnostima. To je jučer odlučila promijeniti udruga Breza koja je upravo ovdje organizirala 10 različitih radionica, prije svega kako bi se i mali i veliki Osjećani mogli dobro zabaviti, ali i kako bi pokazali kako i ovaj park s malo volje i mašte može postati izvrsno mjesto za druženje. U pozadini možete čuti i zvuk sa gramofonskih ploča, imamo jednu fotozonu, male tetovažice, različite i oslikavanje kanom, tu su nekakve društvene igre, kako bi zapravo trebala izgledati arhitektonska vizura, odnosno krajobrazna vizura ovoga parka, također uz podršku Građevinskog i Arhitektonskog fakulteta. A unatoč tomu što su oblaci stalno prijetili, brojni Osjećani odazvali su se ovoj akciji Breze te sudjelovali na brojnim radionicama ili jednostavno samo odmarali na travnjaku uz fine koktele i mafine koje su za njih pripremili volonteri. No bilo je i edukacije i to uz ostalo one o pružanju prve pomoći, odnosno reanimacije. Halo, halo, čuješ li, otvori oči, pomoć, nema nikog, dobro, stanje disanja, ruka na čelo, ruka pod bradu, otvorimo usta i slušamo disanje. Nakon 10 sekundi ustavimo da osoba ne diše. Zovemo hitnu pomoć, kažemo da imamo osobu koja nije pri svijesti i ne diše, zovemo ih na 112 ili 194. I da počnemo postupak reanimacije. Znači, jednu ruku ispružimo, drugu preklopimo preko nje. I tijelom dlana idemo na sredinu prstnog koša. Otprilike u ritmu našeg srca, 30 puta. Neki su se odavde odlučili otići s novom tetovažom na ruci, a svi su imali prilike i pogledati izložbu Osijek u očima Ukrajinaca.